Beton, crijep, pločice, knauf, gipsane ploče, izolacijski materijal, iskopi. Doslovno sve što spada pod građevinski materijal, odnosno otpad, od sada se odlaže i zbrinjava na reciklažnom dvorištu za građevinski otpad u Sarvašu. Ovo je dvorište prvenstveno namijenjeno građevinskim tvrtkama, no mogu ga koristiti i građani imaju li više od 200 kg ovakvog otpada. Sve manje količine i dalje trebaju odvoziti na lončaricu. Davor Vić, direktor Unikoma tvrtke koje će upravljati dvorištem, istaknuo je kako je cjenik napravljen da potakne tvrtke da otpad zbrinjavaju na propisan način. Tako je tona otpada iz iskopa 18 kuna, odvojeni otpad poput crijepa, pločica, betona i sličnog je 45 kuna, dok je cijena za miješani građevinski otpad 180 kuna po toni. Upravo zato da bi se količine nerazvrstanog otpada svele na najmanju moguću mjeru. U organizaciji Zagrebačkog instituta za kulturu zdravlja Hrvatskog časničkog zbora grada Osijeka i udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Osječko-baranjske županije u Osječkom se Domu Hrvatske vojske od 25. do 27. travnja održava tečaj pod nazivom Branitelj za branitelja, namijenjen hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji koji se kao volonteri žele uključiti u pomoć teško oboljelima. U provedbi tečaja sudjeluju ugledni stručnjaci iz cijele Hrvatske koji polaznike educiraju o osnovnim načinima volontiranja, osnovama palijativne medicine i skrbi te o nizu praktičnih vještina koje mogu provoditi u radu s oboljelima. Na kraju trodnevnog tečaja uspješni će polaznici dobiti službeni certifikat o mogućnosti provođenja palijativne skrbi. Većina branitelja prije 28 godina krenula je braniti domovinu s krunicom oko vrata. Sada u miru za sve one koji su u ratu izgubili život, veterani motociklisti obilaze svake godine 50 spomen obilježja i postavljaju krunice posvećene u Međugorju na njih 28. Jutros je na red došao Osijek i naš crveni Fićo. Branitelji su doslovno iz svih krajeva Hrvatske, od Prevlake do Vukovara, a za one splitske povratak u Split jednako je važan kao i sam put. Naime, svake godine u grad pod Marjanom vraćaju se 28. travnja na obljetnicu osnutka 4. gardijske brigade, gdje potom njihovim povratkom započinje i proslava. 10. festival cvijeća i službeno je otvoren u središtu Vukovara. Među prvim posjetiteljima festivala cvijeća našli su se turisti iz Engleske koji su u Vukovar stigli riječnim kruzerom i oduševljeni su ponudom, posebice što sezona cvijeća kod nas traje duže nego u njihovoj zemlji. U svom 10. izdanju festival cvijeća je okupio 17 izlagača, cvijeća, ali i rukotvorina iz nekoliko slavonskih županija, a u okviru trodnevnog festivala održavaju se i radionice za djecu, ali i glazbeno-scenski sadržaj. Festival cvijeća zatvara se u nedjelju 28. travnja u 19. sati, a ovu cvjetnu manifestaciju organizirali su grad Vukovar i turistička zajednica grada Vukovara. U prvom susretu prvog kruga doigravanja za prvaka Hrvatske, košarkaši vrijednosnica Osijek pretrpili su gostujući poraz od favorizirane CDVite u Zagrebu rezultatom 104-86. Osječani su osnovni dio premijer lige zaključili na 5. mjestu, što je njihov najbolji plasman u klupskoj povijesti, dok je CDVita završila kao 4. samo zato što je domaće prvenstvo do ovog play-offa igrala sa svojom pričuvnom momčadi. Bez ozlijeđenog Gospića i nedovoljno poravljenog Turalije, brokeri nisu mogli ozbiljnije zaprijetiti CDVita, koja je proteklih 5 sezona uzastopce osvajala naslov prvaka Hrvatske. Najefikasniji u osječkoj momčadi ponovno je bio slovački reprezentativac Mario Iring s 30 poena. Uzvratni susret na rasporedu u subotu od 19 sati u osječkoj dvorani Gradski vrt, a ova se serija igra na 2 pobjede. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku s kojoj će mjestimice biti povremene kiše ili lokalnih pljuskova, češćih u unutrašnjosti zemlje nego na obali i otocima. Biće osjetno svježije. Na kopnu će zapuhati umjeren sjeverozapadni i sjeveroistočni vjetar te osjetno osvježiti. Jutarnje temperature zraka u većini kopnenih predjela od 6 do 10, u Slavoniji, a najviše dnevne, na kopnu između 14 i 19.